Dakle, ja sam Miho Bače, iz Dubrovnika, živim i rođen sam u Dubrovniku, trenutačno malo na privremenom radu u Opatiji, radim u jednoj velikoj nautičkoj tvrtci, zove se ACI, ima tu svoju marinu u Komolcu. Potpredsjednik sam županijske skupštine, sretno oženjen i otac Vita i Roka. Moja politička pozadina je HSLS, stranka koju hrvatski birači ne respektiraju previše, tako da ne znam koliko je ona mogla doprinijeti eventualno mome uspjehu u poslu, ali svakako politika je dio identiteta neke osobe koja se bavi njome i ona ga kao takva određuje i nema razloga to negirati. Prema tome, mislim da je odgovor da, može pomoći i kamo sreće da i više se mladih ljudi bavi politikom. Oni koji se ne budu bavili politikom imaju zanimanja koja nisu vezana uz državničke ili upravljačke strukture. Prema tome, za svakog je život ili Bog, kako hoćete, odredio da ima svoju poziciju u stvarnosti, u svijetu, u svome životu, pa prema tome ne mislim da je bavljenje politikom nešto što je loše, nešto što odmah implicira nekakve zamuljene igre i tako dalje. Politika je jedna časna i dobra djelatnost koja služi za opće dobro. Konkretno kad govorimo o Dubrovniku i županiji, i ona je po meni napravljena u nekakvim granicama koje možda povijesno i identifikacijski nisu najbolje baš riješene. Odnosno, malo je toga što povijesno i kulturološki može povezati Neretvu i Dubrovnik, tako da u tom dijelu evo je to jedan splet okolnosti, odluka, zakon koji je ustrojio ovakve granice koje možda i nisu baš najbolje. Dubrovnik je vazda bio pozicija za sebe, dakle jedna interesna, kulturna, kako god hoćete, sfera za sebe u odnosu na Neretvu, na Dalmaciju i tako dalje. Evo, to je nešto što je zasigurno povijesna činjenica, koja je sada derogirana zapravo činjenicom da postoji Dubrovačko-neretvanska županija koja kao nekakva regija nikad povijesno nije funkcionirala, odnosno nije postojala. Ja ne mislim da su, odnosno siguran sam da Dubrovčani nisu Dalmatinci, jer sam hrvatski grb jasno u svome gore kruništu odjeljuje povijesne grbove, pa dakle povijesne hrvatske regije. Dakle, Dubrovnik je poseban, a Dalmacija je posebno. Nas razdvaja i jezik, i povijest, i na taj način jednostavno ne možemo sebe smatrati Dalmatincima. Ja se osobno ne smatram Dalmatincima i niko koji je meni u blizini, odnosno s kime se družim. Ne znam odakle uopće, osim što navijam za Hajduk, to je možda jedini razlog koji je vezan uz Dalmaciju. Ja. Imam osjećaj kao građanin da mi fali
Dakle, to je nekakva povezanost između tih svih grandioznih objekata koje su strani ili domaći investitori izgradili na ovom području, a da između tih hotela nema suživota sa samim gradom, sa samim Dubrovnikom. Možda je razlog i tome što su menadžeri tih hotela stranci koji zapravo o identitetu, o Dubrovčanima, o Dubrovniku ne znaju ništa. Mislim da je inicijativa treba upravo ići na one ljude koji sjede upravama tih velikih hotela, da zapravo te hotele približe gradu, približe Dubrovčanima, isto tako njihove goste da približe Dubrovniku. Jer znate, imam osjećaj kao da smo nekakva nevina afrička destinacija u kojem se hotel izgradio, zaokružio svojim zidovima i iza tih zidova ljepotu promatraju gosti. Nisam uspio još dokučiti koja je funkcija turističke zajednice i koja je funkcija Ministarstva turizma. Dakle, neko je tu suviše. Mislim da bi trebalo okrenuti stvari drugačije, da se zapravo jedna kulturna cjelina kao što je Dubrovnik sa svojom okolicom koja mu i povijesno i funkcionalno pripada, poveže u ovom smislu turističkog rada, angažmana na jedan bolji način, a ne da Dubrovačka turistička zajednica zapravo radi aranžmane samo na Dubrovniku. Čini mi se da je to tako, a ova u nekoj drugoj općini sama za sebe. Mislim da opet dolazimo na onu priču o glomaznosti državne uprave, u ovom slučaju turističkog menadžmenta. Dubrovnik je grad prekrasnog življenja i niko ne može biti nesretan živeći u gradu. Grad Dubrovnik je najljepši grad na svijetu. Evo, samo bih želio da taj mladi intelektualni potencijal koji izlazi iz Dubrovnika, stvara se na sveučilištima po Hrvatskoj, se vrati tu i pomogne nam da menadžeri o kojima sam pričao u onim hotelima ne budu stranci, nego da budu domaći ljudi, Dubrovčani.